staza koja od Vrela i ove Česme lijevo vodi Račva sa ovom dijelu. Znači ova strana ide direkt restoranu, nekadašnjem turistu, a sada igralištu i vježbalištu, a desna strana ide iznad rezervoara koji je ograđen do trim staze. To je ta desna strana kojom ja sada prolazim. Ovo je lijepo za prošetac. Tako ja često ovdje napravim krug. Evo vidite gore kasarne. Desno vidite grad. Mir Muhamedovu džamiju, crkvu Uspjenja Presvete Bogorodice, lijevo Borajno, desno kamen i ogromna stijena ispod Čičobrda, takozvana Visoki Gudelj. Nekada od ova Austro-Ugara ovdje je bilo šetalište. Urađeno, pozidano. Evo kao što vidite ovdje, još ima Austro-Ugarska pozida. To je još pozida koju su radili Austro-Ugari. Sada desno se skreće ustavnim branama. Kada voda navali, dole su ustavne brane, a lijevo se izlazi na trim stazu, koja dalje vodi hladnom ili kladnom dolu. Evo ovdje još ima 5-6 austrougarskih stepenica. To su austrougarske stepenice koje su radili. Evo tu pozida, još jedna, isto iz 19. vijeka. Sada lijevo se ide ka vježbalištu i orijentu, a desno dalje trim stazi. To ti je ono od izvora 2 putića. Toliko odađije 18. maja 2025. godine.